U studiju RTL-a danas pridružila nam se nova ministrica poljoprivrede, gospođa Marija Vučković. Dobar večer i dobrodošli. Jedno pitanje, nadovezat ću se na ovu priču koju je napravio naš kolega iz Osijeka. Hoćemo li napokon znati što jedemo, barem ako govorimo o ekoproizvedenoj hrani? Hvala lijepa, dobro večer i svim gledateljima RTL-a. Što se tiče novog pravilnika, dakle on je pušten u elektronsko savjetovanje s javnošću. Pravilnik osigurava potpunu sljedivost hrvatskih proizvoda od polja do stola. U registar će biti uključeni svi, ne samo proizvođači, već i uvoznici, trgovci, distributeri, kontrolna tijela. Rekla bih da ekološka proizvodnja u Hrvatskoj ipak bilježi dobar rast. Mi imamo oko 5500 ekoloških proizvođača, površine rastu. Prije 3 godine imali smo 71 tisuću hektara, ove godine imamo 104 tisuće hektara, a isto tako dodjeljujemo značajne potpore kroz program ruralnog razvoja, tako da proizvođači koji imaju certifikat i potvrdicu ekološke proizvodnje, osim redovitih izravnih plaćanja, mogu ostvariti visoke potpore po hektaru koji se ovisno o kulturi kreće između 300 i 800 eura po hektaru. Evo, neko želimo da to što je eko bude nešto jeftinije, PDV na hranu je smanjeno, nisu smanjene toliko i cijene, posebno jučer smo imali priču razlike između sjevera i juga. Prati li Ministarstvo poljoprivrede cijene kao što je najavljivao vaš prethodnik Tolušić? Ministarstvo poljoprivrede redovito prati kretanje cijena svih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Nemoguće je u potpunosti proporcionalno očekivati smanjivanje cijena ovisno o stopi smanjivanja PDV-a. Mi naravno očekujemo i smanjivanje cijena, ali ovim poreznim promjenama osiguramo i veću međunarodnu konkurentnost naših proizvođača i želimo potaknuti izvoz. Ipak imamo i neke pozitivne pokazatelje, primjerice maslac je u odnosu na prošlu godinu, ako pratimo lipanj 2019. svibanj 2018. godine, cijena spuštena za više od 7%, određeno meso, mesne prerađevine između 6 i 8%, jaja preko 8%, povrće 10%, voće veće, značajnije kategorije voća i povrće između 10 i 11%. Vi ste spomenuli izvoz, ali ja ću spomenuti uvoz. Čini se i vrlo često radimo priču o tome kako uvoza ima zaista previše, s obzirom na to koliko bismo mogli proizvoditi. Kako onda zaštititi domaće proizvođače i kako smanjiti taj uvoz hrane, onu koju naravno mi sami možemo napraviti i proizvoditi? Najprije bih željela naglasiti da ova godina ipak bilježi neke dobre pokazatelje. Rano je govoriti o trendu, no mi ćemo učiniti sve da to postane i trend, a ne samo slučajnost. Obujam poljoprivredne proizvodnje je porastao za više od 5%. Da, uvoz raste, ali ove godine po prvi put u najznačajnijim kategorijama značajno manje nego što raste izvoz. Mi za meso i mesne prerađevine imamo rast uvoza od 9%, ali rast izvoza od 17%. Za meso peradi imamo rast uvoza od 7%, ali rast izvoza veći od 15%. Ne možemo spriječiti uvoz, otvorena su ekonomija, ali možemo učiniti sve da brže raste naš izvoz. A što možemo učiniti da evo povećali ste poreze na slatko? Kada ćemo početi djecu hraniti zdravije? Što je s tim programom od polja do stola u školama? Je li on zaživio? Mi smo ove godine usvojili akcijski plan za jačanje kratkih lanaca opskrbe. Osim što smo uveli posebne kriterije u Zakonu o javnoj nabavi koji potiču naše javne ustanove da nabavljaju domaće proizvode jer se vrednuju svježina proizvoda, kratkoća transporta i slično. Naša školska shema ipak bilježi napredak. Godišnja vrijednost alokacije u školama koja se troši na voće, na svježe voće i mlijeko iz hrvatsko mlijeko uglavnom je oko 2,5 milijuna eura. Prije nekoliko godina imali smo 770 škola i 15 dobavljača. Sa nekim promjenama ove godine smo osigurali 54 dobavljača i 1063 škola. Neka djeca zdravo jedu. Moram iskoristiti još priliku i pitati vas, s obzirom da su danas zagorske štrukle zaštićene, hoće li možda još koji proizvod dobiti sličnu zaštitu? Zagorske štrukle su od danas zaštićene na nacionalnoj razini, sada slijedi zaštite na EU razini. 23 proizvoda su zaštićena ili oznakom izvornosti ili oznakom zemljopisnog podrijetla na EU razini. 11. smo u EU, imamo solidan rast. Ove godine 3 proizvoda, 2 oznakom izvornosti na EU razini, 1 proizvod zaštićeno podrijetlo. To su zagorski mlinci. Mene veseli što sada, što se tiče oznaka izvornosti zemljopisnog podrijetla na ovoj EU razini, imamo ovaj kompletan temeljni proizvod zaštićen, znači zagorski puran s mlincima, a to je neizostavan dio tradicijske, gastronomske, kulturne i turističke ponude Hrvatskog Zagorja. Još će se čuti, znači, o hrvatskim specijalitetima. Ministrice Vučković, najljepša hvala na gostovanju u RTL-u danas. Hvala vama.